Hej ljudi, evo dugo nisam snimio video ovako gdje pričamo o nekim temama i mislim da je stvarno došlo vrijeme za to s obzirom na trenutnu situaciju s koronavirusom, ali isto tako sa nekim popratnim situacijama poput infodemije, panike koja vlada. Samo sam htio onako prenijeti svoje razmišljanje, svoje viđenje ove cijele situacije, kako se ja ponašam u ovoj situaciji i zašto znam da će sve biti ok. I da ova situacija zapravo neće ugroziti naš način života. Htio bih da na ovaj video gledamo onako kao na neko opušteno druženje gdje ćemo skupa popiti čaj, kavu, što god pijete, opustite se, ajmo popričati ono što se trenutno događa i kako zapravo možemo izvući najbolje iz svega toga. Prva stvar koja mislim da je najbitnija u ovoj situaciji je ostati smiren. Kao što sam već pričao u jednom videu, koliko je ta smirenost bitna zapravo. Znači, zamislite da ste u situaciji da se vozite autom i shvatite da će se dogoditi prometna nesreća. Moguće su dva ishoda. Prva stvar je da uđete u mod panike. Ne znate što se događa, počnete se znojiti, ruke vam počnu drhtati, počnete naglo micati s upravljačem vašeg vozila i napravite možda još veću štetu. Druga opcija je da u toj situaciji ostanete smireni, da izoštrite svoje osjetila i da jednostavno gledate, ok, sada moram napraviti to i to, da bi ishod bio najbolji što je moguće u ovoj situaciji. Na isti taj način se trebate i sada ponašati. Ja sam u početku shvatio da gledam vijesti više nego što ih gledam inače, da to počne djelovati negativno na mene. Na neki način kao da počnem osjećati neku blagu anksioznost. To definitivno nije bila dobra situacija i htio sam to izbjeći. Zato sam zapravo u početku u potpunosti izbjegavao sve vijesti i ponašao se najpametnije moguće za mene i za cijelo društvo u tom trenutku. Ponašao se odgovorno, što bi značilo ostati doma, smanjiti sebe, a onda i cijelo društvo izlaganja virusu i jednostavno se ponašati kao da je ova situacija ista kao i sve druge situacije u kojima se nalazimo. Kada ste smireni, kada ste nekako u dobrom elementu i ponašate se naravno pametno, ova situacija neće na vas utjecati kao što bi inače utjecala. Sama panika utječe negativno i na sve aspekte druge vašeg života i jednostavno ne razmišljate racionalno. Zato, ako dođe do vas neka informacija, recimo, jako pazite od kud je ta informacija došla. Ne smijete širiti paniku. To je veliki problem bio, pogotovo sa onim porukama. Sigurno ste dobili audio poruku iz više izvora koji znaju iz izvora bliskih vladi, iz izvora bliskih kriznom stožeru, da će doći do karantene sutra, da neće biti hrane, da nećemo moći nigdje. Je li se to dogodilo? Nije se dogodilo. U ovoj situaciji stvarno mislim da moramo gledati službene kanale. Znači, ako dođe poruka do vas, provjerite od kud je došla. Svi navode da znaju neke liječnike koji znaju nešto znanstvenike. Ok, gdje su imena tih znanstvenika? Gdje su ta pusta istraživanja? Znači, pazite da je to što dijelite dolazi stvarno iz pravih izvora, jer inače i vi širite paniku. I vi sudjelujete u nečemu što je veliki problem za društvo. Znači, razmišljate da u tom trenutku morate biti objektivni jer ste mediji. Jer dijelite informaciju kao što bi je možda i medij dijelio i možete isto tako snositi posljedice ako ne pazite kakva je ta informacija i je li ona iz provjerenog izvora. Druga stvar koja je jako bitna da shvatite je da nismo sami u ovoj cijeloj priči. Da imamo Europsku uniju, da smo dio jedne velike zajednice koja stvarno ulaže ogromne napore da bi naš stil života ostao isti, da bi iz svega ovoga izašli živi i zdravi i sa minimalnim ekonomskim posljedicama. Pa evo, recimo, kada pričamo o tom širenju fake newsa, potpredsjednica Europske komisije se našla sa čelnicima Googlea, Facebooka, Microsofta kako bi pričali o tome kako se te vijesti šire tim društvenim mrežama, odnosno radili te društvene mreže sve što je moguće da spriječe širenje nepotrebne panike. To vam govori koliko je to ozbiljna situacija. A ovo su neke od drugih stvari zbog kojih ja znam da će sve biti ok i dapače, mislim da u cijeloj ovoj situaciji možemo stvarno razmišljati o tome kako će situacija poslije biti još bolja nego što je bila. Kao što sam već komentirao u prošlom videu, mislim da su krize i generalno situacije kada moramo preispitati svoja stajališta i shvatiti koje su neke prave vrijednosti, idealni periodi u kojima možemo prosperirati ako razmišljamo na pravi način i ako smireno gledamo prave činjenice. Krenimo praktično, od zaštitne opreme i zaštitnih sredstava. Europska komisija radi sve kako bi osigurala da se može proizvoditi ta oprema i s druge strane radi sve kako bi bila dovoljna opskrba u cijeloj Europi.
Stvarno mi je lijepo kada vidim da tvornice poput našeg Varteksa pa sve do L'Oreala u Francuskoj rade na tome da se proizvede dovoljno zaštitne opreme, dovoljno zaštitnih sredstava. I mislim da je to nešto što bi mogli naučiti i nakon cijele ove pandemije koju ćemo skupa prebroditi. Znači, ne moraš biti velika tvornica da pomogneš cijeloj naciji, ali možeš pomoći starijem susjedu da ode po hranu, da mu doneseš lijekove. I to je nešto što mislim da ne bi trebali raditi samo u ovom trenutku, nego bi baš to trebali raditi i kasnije. Jer ako nas ova situacija može nešto naučiti, to je to da kao društvo, kao zajednica stvarno moramo brinuti o našim najugroženijim skupinama i da nitko od nas nije jedinka. Jer ćemo svi biti možda u toj situaciji, jer će nama svima trebati pomoć. Jednostavno moramo biti solidarni, ali to kreće od svakog od nas. To kreće od svakog pojedinca i ne možemo gledati na to da će netko napraviti posao za nas. Iduća stvar je prehrana, odnosno roba. Komisija je sa smjernicama za države članice putem takozvanih zelenih traka osigurala da nema nikakvog problema u kontinuiranom proteku robe između država članica. Ovo je napravila putem takozvanih zelenih traka koje osiguravaju da promet robe ide neometano, te da je za prelazak granice sa svim zdravstvenim provjerama potrebno maksimalno 15 minuta. Dakle, sve je ok. Ako ste ovih dana bili u supermarketima, mogli ste vidjeti da svega ima i da nam ničega neće faliti. Jedno pitanje koje mene jako brinulo s ekološke strane su ghost letovi. Ne znam da li znate, ali aviokompanije ako žele zadržati svoj termin dolaska u neku zračnu luku, svoj slot, moraju poslati let, makar taj let bio prazan. E pa u ovoj situaciji Europska unija prilagodila zakonodavstvo tako da do toga više neće dolaziti, što je naravno dobro i sa ekonomske strane, ali i sa ove ekološke strane, da nećemo nepotrebno zagađivati okoliš sa praznim avionima koji lete samo da bi ispunili neki raspored. Ekonomska strana priče brine puno ljudi. I to mi je jasno, pogotovo s obzirom na to da se ova kriza u medijima uspoređuje sa krizom iz 2008. godine, ali čak i sa velikom depresijom. Ali ono što morate znati je da situacija sada nije ista kao i tada. Znači, dio smo Europske unije, dio smo zajedničkog tržišta, cijelo tržište ima problem i cijela Europska unija naravno radi sve što je moguće kako bi se cijelo zajedničko tržište opet diglo na noge. Novi program koji se zove SURE je vrijedan 100 milijardi eura. I to je način kako Europa osigurava da ćemo što prije izaći iz recesije. Da će osigurati radna mjesta, znači da stvarno pomogne tim radnicima koji sada možda i rade sa smanjenim kapacitetom da ne izgube svoj posao. Da pomogne poduzećima da nakon svega ovoga izađu možda još i jači iz ove krize. I mislim da kada čujemo takve podatke, kada čujemo takve brojke, stvarno moramo biti sigurni da ćemo ovu situaciju podnijeti i solidarno, ali s druge strane pametno. Iz ove situacije potencijalno i možemo izaći jači. Znači, ponavljam ono sa početka videa. Sve velike krize, kada gledate povijesno, su stvarno bili periodi nekog najvećeg stvaranja. Najveće dodane vrijednosti. Ovo su periodi kada vidimo što je bitno, a što je nebitno. I tu se zapravo svi mi skupa moramo iskazati. Sa zdravstvene strane za istraživanje Europska komisija je mobilizirala 140 milijuna eura za nova cjepiva, nova liječenja i dijagnostiku. Razmislite o tome. Cijela mreža znanstvenika sada radi na ovom. Znači, toliko pametnih ljudi sada ulaže sve svoje resurse, radi punom parom da bi riješili ovaj problem. Isto tako, s druge strane, mi im možemo pomoći samom činjenicom da ostajemo doma. Zato što u ovoj situaciji, ako ostajemo doma, osiguravamo da se virus neće brzo širiti, da imaju dovoljno vremena i s druge strane osiguravamo da će zdravstveni sustav to moći podnijeti. Tako da je ovo stvarno vrijeme i način da budemo solidarni. Kada smo kod solidarnosti, ona je možda najvidljivija bila u situaciji ovog strašnog potresa koji se dogodio u Zagrebu. Znači, Hrvatska je odmah nakon potresa aktivirala mehanizam civilne zaštite EU-a, a Europska komisija je pomogla sa mobilizacijom kreveta, šatorskih krila, grijača, svega što je potrebno u toj situaciji. Osim toga, države članice su odmah ponudile svoju pomoć. Ono što je super u toj situaciji je što stvarno vidimo koliko smo dio jednog velikog sustava i koliko smo svi skupa povezani.
Ali ne samo na razini Europske unije, na razini cijelog svijeta. Recimo u 2. mjesecu je Europska unija Kini slala pomoć u obliku zaštitne opreme, a sada je ta ista pomoć bila potrebna nama. Osim toga, Europska unija je napravila i mehanizam zajedničke nabave, što bi značilo da države članice putem tog mehanizma mogu lakše doći do zaštitne opreme i zaštitnih sredstava, tako da osiguraju da će biti dovoljna opskrba svega svima. Sada ste čuli koliko se napora ulaže u rješavanje cijele ove situacije. Koliko se resursa ulaže i koliko će se resursa još ulagati. Ono što mislim da je jako bitno je da svi shvatimo, da svatko od nas shvati kako je izlazak iz ove situacije i činjenica kakvi ćemo izaći iz ove situacije zapravo pojedinačna, individualna odgovornost svih nas koji smo dio ove zajednice. Smirenost, pozitivan način razmišljanja i rad je nešto što nam sada treba više nego ikada. U ovoj situaciji moramo stvarno naći načina da izađemo bolji iz krize, da iskoristimo sve ove elemente koji su nam dani i da stvarno nađemo način da temelje koji možda prije nisu bili toliko jaki, sada još više ojačamo. I to da ih ojačamo sa pravim vrijednostima. Ja stvarno vjerujem u moć zajednice. Vjerujem da ako svi skupa prionemo ovome, da ćemo izaći još jači iz cijele ove situacije. Ali zato je za početak jako bitna vaša mentalna snaga. Bitno je da razmišljate na način da ćemo svi skupa ovo riješiti. Da smo prolazili kroz gore situacije koje smo isto tako riješili. A to zajedništvo i način na koji izlazimo iz ove situacije je nešto što nam nitko ne može oduzeti. A ja vjerujem da je to nešto pozitivno i odgovorno i u svima vama. Možda sam rekao da je ovo razgovor i da je ovo onako nekako druženje uz čaj, stvarno bi volio čuti i vaše mišljenje. Čak ako imate protuargumente, slobodno mi recite, volio bi s vama raspraviti o ovome, tako da mi pišite dolje, a mi se vidimo u idućem videu. Bok!